Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik. Ostanite s nama, evo što slijedi u nastavku. Koordinacija vatrogasnih zajednica 5 slavonskih županija u Pitomači raspravljala o prijedlogu novog zakona o vatrogastvu. Nadaju se da će njihove ideje i prijedlozi potaknuti iskustvom zaživjeti u zakonskom okviru. Maslačak ispunjava želje. U Pakracu počelo provođenje europskog projekta kojim će se uskladiti radno vrijeme vrtića s radnim vremenom roditelja. Čini nas ljepšima, urednijima, posebnijima. Škarama, četkama i bojama mijenja naš izgled. U svijetu zanimanja predstavljamo frizerku. Odredbom koju je krajem prošle godine usvojio Hrvatski sabor, Hrvatska vatrogasna zajednica se od 1. siječnja 2020. godine ustrojava kao središnji državni ured. Do tada, odlučeno je u Saboru, vatrogasna će zajednica obavljati sve poslove iz vatrogasnog djelokruga. Ide to na ruku svim vatrogascima Republike Hrvatske, no velika je obveza pred njima – donijeti prijedlog novog zakona o vatrogastvu. Tim su povodom koordinacije 5 slavonskih županija na čelu s predsjednikom Hrvatske vatrogasne zajednice Antom Sanaderom održale sastanak u Pitomači. Zakon o vatrogastvu donesen je još 1993. godine i od tada se nije mijenjao. Promjene su tvrde nadležni i više nego potrebne. Stoga se nadaju kako će Hrvatski sabor usvojiti prijedlog novog zakona koji se na pregled mora dostaviti u ožujku. U Pitomači su se zbog toga sastale koordinacije 5 slavonskih županija. Upravo ovaj način, znači, razgovora, pripreme izrade novog zakona s kojim se počeo, znači, vrlo rano, već samim prelaskom sektora za vatrogastvo u Hrvatsku vatrogasnu zajednicu i Hrvatsku vatrogasnu zajednicu kao odgovornu za poslove vatrogastva u Republici Hrvatskoj, koja je preuzela naravno Državnu upravu za zaštitu i spašavanje. I upravo ovakvi razgovori na našoj razini i problematika koju vatrogasci, vidjeli smo večeras iz svih ovih 5 županija, naglašavaju je jako dobar put za izradu novog zakona i poboljšanja svih onih uvjeta koji imaju dobrovoljni i profesionalni vatrogasci u Republici Hrvatskoj. Iz tog razloga održano je već nekoliko sastanaka, a do 10. veljače predstavnici Hrvatske vatrogasne zajednice obići će sve koordinacije u Hrvatskoj. Taj ustroj je krenuo već 2017. godine, poslije svih onih događanja i velikih požara oko Splita i u Dalmaciji. Tu se krenulo, vidjelo se da nešto nije dobro, da treba ustroj i da treba sve to mijenjati. Krenulo se, evo, još uvijek se na tome radi, a ja vjerujem 1.1.2020. da će sve biti ustrojeno. Prvi put imamo mogućnost da mi krojimo naš zakon, da ne kroji ni Državna uprava za zaštitu i spašavanje, ni MUP. Ja smatram da smo mi sposobni, da više znamo o vatrogastvu i da možemo bolje skrojiti nego da nam kroji neko drugi. I to sad imamo priliku. Sad samo trebamo staviti sve glave na jedan kup, vući svi u istom pravcu, da nam svima skupa bude bolje. Svaka je županija iznosila svoju problematiku, koja bi se u budućnosti mogla riješiti novim zakonom. Povećanje decentraliziranih sredstava svakome je cilj, jer omogućilo bi to kvalitetno provođenje vatrogasne djelatnosti. Novim ustrojem je predviđeno još da se ta decentralizirana sredstva, ili kako će se već zvati u novom ustroju, povećaju za nekakvih 140-150 miliona i da se onda raspodijeli i na ove ostale koji nisu do sad imali ta sredstva za financiranje svojih dobrovoljnih vatrogasnih društava. Država mora biti svima majka, ne nekima majka, nekima maćeha, i upravo je vrlo bitno, znači, taj dio financiranja riješiti na svim razinama i pomoći i općinama i gradovima koji imaju vatrogastvo, jer znamo da je Republika Hrvatska ima kontinentalni dio koji ima dosta tradicije, imamo priobalni gdje se, recimo, imamo velike požare, zapravo treba to sve zajedno iznivelirati, bit će posla, bit će jako teško, međutim, tu smo svi skupa da zajedničkim snagama to napravimo i da se upravo to financiranje riješi za svo vatrogastvo u Republici Hrvatskoj. Prijedloge koji donose promjene ima i Virovitičko-podravsko vatrogastvo. Za našu županiju bi bilo najbolje rješenje kada bi bile županijske postrojbe, znači da svaki građanin na našoj županiji ima istu zaštitu kroz tu županijsku postrojbu. Do sada to nije, postrojbe profesionalno su u nadležnosti gradova, dobrovoljna vatrogasna društva u nadležnosti općina ili gradova koje nemaju profesionalne postrojbe, tako da to nije ništa jedinstveno i nije zapovijedanje na jednom mjestu. Kada bi bile županijske postrojbe, onda bi bilo zapovijedanje cijelom postrojbom županijskom na istom mjestu i svi bi imali istu zaštitu. Slična razmišljanja dijele i druge županije. Po pitanju novog zakona o vatrogastvu, svi su pozitivni.
Da ne vjerujem u to, ne bih sad radio na tome, ne bih ovo radili svi skupa zajedno. U Republici Hrvatskoj imamo puno ljudi, stručnih ljudi, što ono što mi je drago, puno mladih stručnih ljudi koji mogu pomoći, koji mu dati mnoge prijedloge, vrlo konstruktivne prijedloge, a naravno imamo evo i ovdje, zahvaljujući i gospodinu Sanaderu i ljudima koji su radili i koji su doveli zapravo da dobijemo Središnji ured za vatrogastvo, Hrvatsku vatrogasnu zajednicu, znači da snage imamo, znanja imamo i evo, imamo jedan put, imamo jedan cilj koji smo si zacrtali da do kraja ove godine donesemo novi zakon o vatrogastvu po mjeri hrvatskog vatrogasca. Ja sam uvjeren da ćemo mi zakon skrojiti. On bi trebao biti sa što manje članaka, a da bude što opširnije s obzirom na različitosti u Hrvatskoj, da ne definira svaku stavku koju kasnije možemo i pravilnicima rješavati, a pravilnike više ne donosi Sabor, nego donosi glavni vatrogasni zapovjednik, koji će opet ovo tijelo izabrati i predložiti, jer bez obzira što će ga vlada imenovati, naravno da će sigurno pitati struku, a na kraju krajeva propisat će i ova struka će propisati i njegove uvjete. Prema tome neće nam moći nikoga sa strane dovesti koji neće imati uvjete za vatrogasca i tako dalje. Kada skroje novi zakon, hrvatskim vatrogascima ostaje nada da će od 1. siječnja 2020. godine stvari krenuti na bolje i da će na području Hrvatske zaživjeti onakvo vatrogastvo o kakvom mnogi sanjaju. Ministarstvo poljoprivrede u suradnji s Agencijom za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju nastavlja s provođenjem nacionalnog programa za pomoć sektoru vina, a danas su ga predstavili u Virovitici. Tim je programom u idućih 5 godina vinarima i vinogradarima omogućeno sufinanciranje ulaganja u vinarije, promociju i konverziju vinograda s ciljem postizanja konkurentnije proizvodnje i boljeg pozicioniranja hrvatskih vina na svjetskoj vinskoj karti. Program je vrijedan 55 milijuna eura, a provodit će se u razdoblju od 2019. do 2023. godine kroz 4 mjere. To su informiranje u državama članicama, promidžba na tržištima trećih zemalja, restrukturiranje i konverzija vinograda, te ulaganje. Kroz program se očekuje povećanje proizvodnje i prodaje vina, konkurentnost na tržištu, ali i ostvarenje što većih prihoda. Tijekom proteklog razdoblja zabilježena je iskorištenost nacionalnog programa od 37%, što je u odnosu na 2014. godinu povećanje od 30%. Ono se očekuje i u tekućem razdoblju. Nismo u potpunosti zadovoljni sa iskorištenjem omotnice. To znači da ni za jednu mjeru nismo morali provoditi rangiranje, što znači da nije bilo nikad prijava više od raspoloživih sredstava. Tu smo povukli dakle, čitav niz poteza i izmjena kako bismo još dodatno olakšali iskorištenje sredstava, jer ono što je u stvari najveći problem kod korištenja ove omotnice je da proizvođači moraju predfinancirati projekt, što znači da moraju sami isfinancirati projekt, bilo kroz kreditna sredstva ili bilo kroz avans, a da bi ostvarili avans opet moraju imati jamstvo banke da bi to ishodili, dakle to je sve financijski vrlo zahtjevno za naše proizvođače, stoga smo nastojali našim proizvođačima olakšati i ono što je jedna od glavnih izmjena je da smo omogućili da oni ostvare i isplatu po završenim fazama projekta, što znači ne više za cijeli projekt koji će trajati godinu dvije, pa da proizvođač mora financirati čitavo to vrijeme sve svojim sredstvima, nego kada završi pojedinu projektnu aktivnost, primjerice nakon 3 ili 6 mjeseci, već može ostvariti prva sredstva. Dječji vrtić Maslačak iz Pakraca započeo je provođenje projekta zahvaljujući kojemu će produžiti svoje radno vrijeme do 21 sat i na taj ga način uskladiti s radnim vremenom roditelja djece polaznika. Tako se naglašeno je na početnoj konferenciji projekta doprinosi usklađivanju poslovnog i obiteljskog života obitelji čija su djeca uključena u programe predškolskog odgoja i obrazovanja. Kroz projekt Maslačak ispunjava želje, dodatno će se razviti postojeći i unaprijediti novi obrazovni programi i sadržaji koji će obuhvatiti veći broj djece te osigurati jednake mogućnosti za sve. Tako će se provoditi kraći program engleskog jezika, dramske i sportske igraonice kao i rekreacija u prirodi, a bit će organizirana i igraonica za djecu koja nisu polaznici vrtića.
Zaposlit će se 5 novih djelatnika, a projekt koji u 100%-nom iznosu financira Europski socijalni fond kroz program Unapređenje usluga za djecu u sustavu ranog i predškolskog obrazovanja vrijedan je nešto više od 2 milijuna i 600 tisuća kuna, a trajat će 30 mjeseci. Vrijedan je i kroz sredstva koja smo dobili, dakle oko 2 milijuna i 600, 100%-no financiranje našeg projekta za unapređenje usluga u dječjem vrtiću, ali smatram da je puno vrijedniji u stvari za našu djecu i za njihove roditelje, s obzirom da se radi o projektu koji uključuje cjelodnevni, odnosno poslijepodnevni rad vrtića do 21 sat, te dodatne aktivnosti, poslijepodnevne aktivnosti djeci koja su uključena već u predškolski odgoj. To je program koji u Hrvatskoj već i egzistira. Naravno, vezan je za veće gradove, gdje puno više ljudi ima i složenije uvjete, dakle, življenja. Moraju dalje putovati, trebaju duže ostaju na poslu ili im treba duže vremena da dođu u vrtić po djecu. Ovo za sada kod nas se počelo razvijati u tom pravcu, tako da roditelji, da se prilagodimo roditeljima i u komunikaciji s njima pripomognemo u odgojno-obrazovnom procesu djece. Opširnije o projektu Maslačak ispunjava želje donosimo u našem dnevniku u ponedjeljak. Čine nas ljepšima, urednijima, posebnijima. Uz pomoć škara i raznih pomagala preuzimaju odgovornost za naš izgled u svoje ruke. Svi imamo svog frizera ili frizerku. I htjeli to priznati ili ne, oni nas u nekom smislu i određuju, jer dobra frizura temelj je našeg izgleda. Koliko je to zanimanje važno, kako se postaje dobar frizer i ima li taj posao i loših strana, donosimo u našoj rubrici U svijetu zanimanja. Dobar dan, dobrodošli u studiju za Kosu Virus. Izvolite. Željka, kada si ti odlučila biti frizerka i što te to privlačilo tom zanimanju? Po stvarno mislim da nikad nisam htjela ni biti nešto drugo. Uvijek sam htjela biti samo frizerka. Od malih nogu? Od malih nogu, da. Već kao mala mama uvijek kaže da sam htjela biti frizerka i uvijek sam, da bi se ona išla šiša, to je meni bilo tako lijepo. Tak mi je sve mirišalo. U stvari u tom vremenu još nije tako mirišalo kao danas. Ali jako mi je to bilo interesantno. Nisam nikad ni razmišljala da će se to tako razvijati u tom smislu, jer kad smo mi krenuli učiti, frizerstvo nije bilo tako jako kao danas. Danas je ta industrija baš onako jaka, zanimljiva. Kreće se sa srednjom školom, trogodišnja je škola i postajete vi nakon trogodišnje škole postajete pomoćnik frizer. Znači niste majstor, nakon toga se trebate zaposliti u frizerskom salonu i raditi, prije bilo 3 godine, sad je 2, i onda nakon toga položiti majstorski ispit i onda ste u stvari frizer. Do tad ste samo pomoćnik. Da. Eto, ali ja mislim da se cijelo vrijeme treba učiti ako hoćeš da pratiš to i da budeš u trendu. I u ovoj branši trendovi se ubrzano mijenjaju, kao i tehnologija i preparati s kojima frizeri rade. Zato su edukacije iznimno važne. Danas nam internet omogućava da ja kad se probudim ujutro, pijem kavu, vidim frizera u Londonu što radi, vidim u Milanu. To je nekad bio samo moj san, tako da svakodnevno pratimo naše kolege. A
ovako na seminare idemo, pa sve zavisi što nas interesira. Evo, ove godine smo već kupili ulaznicu za jednog poznatog svjetskog frizera. Taj seminar je u 3. mjesecu i sad mi se već veselimo, već se spremamo na to, tako da uvijek smo tu. Pa recimo svaka 2 mjeseca odlazimo na edukacije. Jesi odbila nekad neku frizuru na kraju? O da, puno, puno. Ovaj, ali to je sve nekako u dobroj namjeri, jer mi smo profesionalci, znači mi znamo što i kako i onda žena možda to nešto vidi, pa ne zna u stvari šta bi trebalo, tako da smo mi ti koji trebamo objasniti, najbolje se konzultirati. Koja ti je bila najteža frizura koju si morala napraviti i neka koju si recimo najduže radila, koliko je to trajalo? Najduže što smo radili je 12 sati smo radili jednu frizuru i to je, ali to je isto klijentica koja je to htjela, to je ona ovaj, jako je to veselilo, tako da smo svi skupa ovaj, bili sretni ono kad vidiš da to nešto od kose do ramena, dolazi kosa do pola leđa, da je to jako interesantno, naravno treba stajati 12 sati, ali na kraju priče su svi sretni i zaljubljeni i smo mi sretni. Bole li te noge, leđa nakon tih 10-12 sati stajanja? Pa za sad, na svu sreću, još ne. Još ne. Ovaj, ne osjetim te nekakve probleme. Ali to su bolesti koje frizerke imaju, ili tako? Pa da, da. To su ovaj, noge, obično nastradaju vene, ali evo, za sad još uvijek nemam takvih problema, na svu sreću. A sreća je kaže što i nakon 20 godina na posao dolazi s entuzijazmom, osmihom na licu i željna novih znanja. Da nisi frizerka, što bi bilo? Pa nisam nikad razmišljala o nečem drugom, tako da ne mogu odgovoriti na to pitanje. Bila bi frizerka. Da, da, da. Bila bi brico. Ostaje nam još vremenska prognoza. Sutra će biti djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku. Ujutro na istoku Slavonije može još pasti malo snijega. Vjetar će biti slab do umjeren, sjeverni i sjeverozapadni, a poslije podne u okretanju na jugozapadni. Na Jadranu jaka i olujna bura u slabljenju i okretanju na sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom će prema prognozi Državnog hidrometeorološkog zavoda biti od -10 do -5, ponegdje moguće i niža, na Jadranu od -1 do 4, a najviša dnevna između -2 i 3, na Jadranu od 6 do 11 Celzijevih stupnjeva. U većem će dijelu dana biometeorološke prilike biti razmjerno povoljne u većem dijelu zemlje. No reumatičarima, plućnim i srčanim bolesnicima te starijoj populaciji i maloj djeci bit će potrebna pojačana zaštita od hladnoće, osobito ujutro u središnjoj Hrvatskoj, Lici, Gorskom kotaru i na sjevernom Jadranu. U nedjelju će biti djelomice sunčano, ujutro hladno. U drugom dijelu dana očekuje se porast na oblake sa zapada te mjestimice malo kiše na sjevernom Jadranu, a u Gorskom kotaru i snijega. Zapuhat će umjeren jugozapadni vjetar na Jadranu i jugo koje će jačati prema kraju dana. Od ponedjeljka će oborine biti i drugdje, na Jadranu mjestimice obilnija kiša praćena grmljavinom, a u unutrašnjosti kiša i snijeg. U utorak bi trebalo doći smirivanje vremena. Temperatura zraka do ponedjeljka bit će u porastu. Gotov je dnevnik, hvala vam na pozornosti poštovani gledatelji. Ponovno smo zajedno u ponedjeljak u 19 sati. Do tada, lijep pozdrav!